Mi danas imamo problem što našu uzvišenu vjeru tumače svi. I koji su išli u mekteb i koji nisu. I koji su pročitali brošuru i koji su pročitali tomove tefsira i hadijskih dijela. I naš narod je zbunjen. Braćo, evo opet došlo ljeto. Evo ja sam s ovog mjesta tumačio. Smatram da sam nešto o našoj vjeri čitao. Da se može u pantolicama klanjati samo u nuždi. Kad nemaš ništa više obući, ispravan je namaz u tim pantolicama što u njima dolazite u džamiju. Ali u normalnim okolnostima imaš pantole, a odnosiš se prema Allahu Đelešanuhu kako? Pa vi sebi tumačite kako hoćete. Mi imamo danas da ljudi tumače, naređuju dobro čineći zlo. Može li se naređivati dobro postavljanjem eksplozija da ginu civili? Je li to naređivanje dobra? Islam je dobro u punini. Gdje god se pojavi musliman, tu može biti samo i isključivo dobro, ništa više. Jer poslanik je rekao da islam kao pojava, kao učenje, kao ideja nadvisuje sve. Nema većega dobra od njega, a njega ne nadvisuje ništa. Gdje god se pojavi musliman, to je dobro u pokretu. Tumači vjeru živeći je. Ti ćeš, mladiću, najbolje tumačiti vjeru ne objašnjavajući ništa. Ustani u autobusu starijem, u tramvaju napravi mjesto starijem. To je islam. Nemoj ti tumačiti šta je Allah mislio ovdje, šta je poslanik mislio ondje. Da bi se vjera tumačila, mora se znati puno. I zašto je ajet objavljen? I u koji kontekst se može smjestiti? I kako ga je objasnio drugi ajet? I šta je poslanik o tome rekao? I šta su mu fesiri o tome rekli? To se ne može naučiti za 40 dana u Bočinji. Nažalost, ali ne može. I borba na Božijem putu je dio. A poslanik nas je naučio da smo svi, boreći se sa sobom, borci na Božijem putu. Molim Svevišnjeg da nam pomogne da ako smo dužni, živimo svih 8 dijelova vjere naše, odnosno da ispunimo ono što smo obavezni kako bismo pred Gospodara svjetova ozarena lica stali. Amin.